U medije je procurila vijest da će postane li splitski gradonačelnik na mjesto pročelnice Gradskog ureda za kulturu Željko Kerum imenovati ni manje ni više nego bivšu pjevačicu Magazina Jelenu Rozgu. Od samog početka nikada, ali nikada nije bilo govora o bilo kakvim pozicijama. Ja sam gospodinu Željku Kerumu bila i ostajem podrška. Nemam se namjeru baviti politikom. Ja sam prije svega estradni umjetnik. Promijeni li Jelena u međuvremenu mišljenje i zainteresira se za mjesto pročelnice za kulturu, Kerumu se, tvrdi Dženero, ne piše dobro.